Predsjedništvo je organ koji kontroliše i daje naloge svim drugim organima na zajedničkom nivou, pa i savjetu ministara BiH o tome kako će djelovati, istakao je Dodik. Napomenuo je da će poštovanje člana 3 biti suština njegovog političkog rada i rada u predsjedništvu. Najavljuje i konsultacije sa ostala dva člana predsjedništva i zakazivanje prve sjednice na kojoj će predložiti izmjene poslovnika o radu predsjedništva. Ja želim da primjeni Ustav Bosne i Hercegovine, znači aneks 4 Dejtonskog sporazuma, koji je jasno utvrdio nadležnosti organa na zajedničkom nivou. Ja ću upotrebljavati, kao što znate, i tražit ću od mojih saradnika i svih iz Republike Srpske da upotrebljavaju termin zajednički nivo, jer je tako i predviđeno, i nizom relevantnih ustava, relevantnih rešenja mimo ustava, pored ustava u stvari, i ja želim da naravno obezbedim da sa svojim kolegima radim u skladu sa onim što je napisano, a ne šta su nečije želje. Politička odluka Bošnjaka da naprave ili pokušaju napraviti savjet ministara kao vladu, naravno, u nekom dijelu jeste prošla, ali moraju da znaju da savjet ministara nije vlada, nek pomoćno tijelo predsjedništva. I predsjedništvo je to koje vodi, dakle, utvrđuje politike koje drugi organ treba da ispunjavaju. Ja hoću tu ulogu predsjedništva. Ako to nije moguće, onda je sve besmisleno. Predsjedavajući predsjedništva BiH poručio je da će u predsjedništvu tražiti da se uvažavaju Republika Srpska i srpski narod. Počet ćemo od zastave, jer ona mora da bude unutra, svakdje tamo gdje ja sjedim, ili imam sastanak ne samo sa predsjedništvom, nego i sa naravno bilo kim ko dolazi. Dodik je istakao da su visoki predstavnici u BiH uporno kršili Dejtonski sporazum vršeći političko nasilje nad Srbima i da ta praksa mora prestati. Rekao je da će predložiti niz mjera koje će zaštititi privredu i poljoprivredu u BiH. Bosna i Hercegovina, recimo, u Evropsku uniju izvozi robe u skladu sa kontingentima koje određe Evropska unija, a uvoz iz Evropske unije je kompletan, bez ikakvih kriterija. Ako Bošnjaci, Hrvati i Srbi hoće da održe Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu, onda morat će da štite svoju proizvodnju. Predložit ću da se utvrdi čitav koncept monetarnih, fiskalnih i drugih mjera, kako bismo prije svega poboljšali ekonomski rast u čitavoj Bosni i Hercegovini, kako bismo učinili da Bosna i Hercegovina postane suverena činjenicom da upravlja monetarnom politikom, a ne da upravlja neko drugi. Ja mislim da je sigurnije da centralna banka plasira novac u kupovinu obveznica entiteta nego da je drži deponovani u Deutsche Banci. Informacije od prije nekoliko mjeseci govore o tome da je Deutsche Banka u veoma sumnjivom periodu poslovanja. Dodik je izjavio da obavještajno-bezbjednosna agencija BiH nema njegovu podršku jer je kreirala lažne informacije o paravojnim i parapolicijskim snagama u Republici Srpskoj i da nema namjeru da pređe preko toga. Rekao je da je odgovorio američkom predsjedniku Donaldu Trumpu na čestitku povodom Dana državnosti BiH i istakao da to nije njegov dan niti dan Srba i da Bosna i Hercegovina nema svoj dan državnosti.